Dan D, razgovarat se i razgovarat će se. Koliko još ostalo vremena? S obzirom na to koliko problem brodogradnje traje i nastaje u Republici Hrvatskoj, siguran sam da se jednostavnim mehanizmom niti u jednom danu neće moći. Koliko može Uljanik ovako izdržati da nodi u stečaj? Prema hrvatskom zakonodavstvu 3 mjeseca. Vi mislite da je 3 mjeseca to moguće? Ja mislim da nije i zato tražim rješenje. Koji bi ga nekako gotovo da u stvari HBOR ne može dati novi kredit? Dakle, u jednom trenutku ćemo naučiti da postavljamo pitanje jedno za drugom, da jednim drugima ne uskačemo u riječ i ostat ću ovdje još i odgovoriti na 3 pitanja, pa izvolite. Znači, koji bi bio nekakav model? Evo, što imate nam u ovom trenutku? Znamo da to nije CERP, da nije HBOR, danas ste rekli što je još opcija. Pa ja moram priznati da ja o CERP-u nisam niti razmišljao, jer smo vrlo rezolutno od kolege Marića dobili da je ta mogućnost nemoguća. Otvorila se jedna mogućnost da kroz HBOR zatvorimo privremeno rješenje isplate plaća, no međutim prema hrvatskom zakonodavstvu, a spram toga da smo u jednoj vrlo osjetljivoj fazi gdje Europska komisija prati svako vaše izvješće i svako naše izvješće, pa ja molim za jednu kolegijalnost da ja vama olakšam, a i vi meni olakšate ovaj proces u razgovorima prema komisiji i da u nekoliko sljedećih dana zajedničkim snagama na dobrobit prvenstveno radnika Uljanika i 3. maja, a nakon toga i sveopće hrvatske javnosti, iznađemo jedno rješenje koje će biti najjeftinije za Republiku Hrvatsku, da bude najmanje kolateralnih žrtava, a da brodogradnja u Puli i Rijeci opstane. Da li to znači strateški partner?